U Medulinu su svečano potpisani ugovori između predstavnika Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije i predstavnika 8 gradova i općina Istarske županije o dodjeli nacionalnih sredstava u okviru programa sufinanciranja provedbe EU projekata na regionalnoj i lokalnoj razini. Ukupno je uručeno 10 ugovora, a podijeljeno 8 milijuna kuna. Sredstva su dodijeljena za provedbu projekata iz područja energetske učinkovitosti, rekonstrukciju prometne infrastrukture, za građenje reciklažnih dvorišta i nabavku elektroautobusa. Grad Buje dobio najveći iznos od 4,9 milijuna kuna za čak 4 projekta, među kojima je pojedinačno najveći iznos od 2,5 milijuna dobio projekt energetske obnove zgrade dječjeg vrtića Buje. U ime domaćina okupljene pozdravio Goran Bujić, načelnik općine Medulin, koja je potpisala ugovor za jedan projekt i dobila 290 tisuća kuna. Mi smo u 6. mjesecu potpisali ugovor za izgradnju i opremanje reciklažnog dvorišta Kamik. Vrijednost je 3,9 milijuna. Prvotno je sufinanciranje Europskog operativnog programa konkurentnosti i kohezija bila 85%. Ovim dodatnim potpisivanjem, dakle, europski program nam, odnosno ministarstvo nam dodjeljuje još dodatnih 290 tisuća kuna, tako da u biti sufinanciranje samog projekta ide iznad 90%, tako da je zaista isplativo ulaganje u očuvanje okoliša, evo je u našem slučaju izgradnju reciklažnog dvorišta. Grad Pula dobije 1,3 milijuna kuna za projekt energetske obnove zgrade dječjeg kreativnog centra, čija je rekonstrukcija u tijeku, a vrijedna je 8,7 milijuna kuna. Drago mi je da ćemo upravo sa tim novcima obnoviti ono što je našim sugrađanima, ali i svima okolo grada Pule jako dobro poznato, Pionirski dom, mjesto gdje se naša djeca uz razno razne kulturne, zabavne aktivnosti osjećaju onako kako bi se trebali osjećati, a to je najugodnije moguće, jer ovo je upravo investicija koja je usmjerena isključivo i najvećim dijelom upravo prema našim najmlađima, prema našoj djeci. Ugovore je predstavnicima gradova i općina uručila pomoćnica ministra regionalnog razvoja i europskih fondova Katica Mišković, koja je istaknula da je kroz 5 godina u Istarskoj županiji u okviru spomenutog programa realiziran 61 projekt. Do sada ste ugovorili 274 milijuna eura Istarska županija. I ja moram opet spomenuti, u mandatu ove vlade 263 milijuna eura. To su stvarno sredstva koja, evo, i veće županije bi se posramile. Više o ovoj temi donosimo u ovom tjednom izdanju Medulinske kronike u četvrtak 12. prosinca u 20:30.